Predragi, što to mi slavimo? Što je Velika Gospa? Što bismo mi rekli kad bi nas upitali ili anketirali što se zapravo časti i slavi na Veliku Gospu? Šta to kršćani, šta to katolici tako časte i slave? Velika Gospa, slavimo trenutak, moment, događaj, stvarnost, činjenicu, istinu da je Marija, koja je poznata u povijesti kao majka Isusa Krista, dušom i tijelom uzdignuta u nebo, uznesena u nebo. Ne svojom moći kao Isus Krist, nego njegovom moći uznesena u nebo. Nakon što je izvršila, ispunila svoje ovozemaljsko poslanje. Taj događaj je vezan za dva momenta. Vezan je za misterij Isusa Krista, neizmjerno najveće osobe u ljudskoj povijesti. Ništa se ne može uspoređivati s njegovom osobom. Ali misterij Isusa Krista usko je vezan sa jednom ženom koju je izabrao da po njoj dođe u ovaj svijet. Dakle, misterij osobe Isusa Krista neodvojiv je od žene od koje se ushtio roditi. Kaže papa Ivan Pavao II. Krist ustanovljuje sakramenat svoga tijela. Onoga tijela koje je kao sin Božji uzeo od Bogorodice. Kao što znamo, on nema zemaljskog oca. I tijelo i krv, ono ljudsko uzeo je od te žene. Tako da je njegov misterij neodvojiv od žene i njezino uznesenje je sudioništvo u uskrsnuću njezina sina. Na to je naslonjen taj događaj. Njihove sudbine su usko isprepletene i posebno. Misterij najveće osobe, središnje osobe ljudske povijesti, neusporedive osobe Isusa Krista sa ženom od koje je htio se roditi i uzeti sve od nje. I drugo što ovaj događaj i ova stvarnost koju danas slavimo tiče se svakoga od nas. Svake naše sudbine. Presudno. I ovaj događaj Marijina uznesenja na nebo dušom i tijelom je mogućnost i ponuda za svako ljudsko biće. Nije stvarnost, nego mogućnost ukoliko čovjek želi. Budućnost cijeloga čovječanstva ukoliko to želi. Da bude svaka osoba koja se ikada pojavila na zemlji. Da bude uznesena na nebo. Da mi koji smo kušali samo propadljivi kratki ljudski život, jednom kušamo božanski život. Stvarnost koju čovjek, kako kaže Sveto pismo, koji čovjek ne bi mogao nikako kušati u ovom tijelu. Koje ljudsko oko nije vidjelo, uho nije čulo i srce nije osjetilo. To je božanski život koji se prostire pred svakom osobom. Marija anticipira, Marija je ostvarila ono što mi možemo svi ostvariti. Ali što nama taj događaj, ako ovako jednostavno govorimo, što nam poručuje, ako razmišljamo o tom događaju uznesenja, blažene djevice dušom i tijelom u nebo? Taj događaj otkriva cilj našega života. Otkriva da cilj ljudskoga života ne može i nije i ne može biti na zemlji. Smisao ljudskog života ne može se naći na zemlji. Zašto? Zato što ga nema na zemlji. Mi nešto trčimo, stvaramo, borimo se, gubimo. Znamo pouzdano da ćemo sve izgubiti, uključujući i život. Cilj ljudskog života nije i ne može biti na zemlji. Svrha ljudskog života nije i ne može biti na zemlji. To nam kaže današnji događaj. Ništa ne možemo steći. Ni dobar glas, ni slavu, ni pare, ni kuću, ni okućnicu, a da nećemo izgubiti. Cilj i smisao ljudskog života nije i ne može biti na zemlji. To nam kaže danas ovaj događaj. Da je cilj ljudskog života mimo zemlje, iznad zemlje, izvan zemlje, u nebu, kako mistici bilježe Gospine riječi koje im ona govori, nebo je vaš pravi cilj. Raj je vaš pravi cilj. Niste stvoreni za zemaljski život.
Život na ovoj zemlji je kao jedno dugo i bolno predsoblje kroz koje moramo proći da bismo došli u nebo. To nam kaže današnji događaj. U tom kraljestvu do kojeg moramo doći, Isus je pripravio mjesto, kako je On sam rekao, za svakoga od nas. Anđeli radosno čekaju naš dolazak, svi sveci mole i gore od ljubavi da se svako mjesto popuni. Jer svakoga od nas Bog je sa točno određenim smislom poslao u povijest da bi jednom došao u nebo. Zato je dragocjeno i vrijedno začeti se i roditi. Pojaviti se u ovoj povijesti, bez obzira na patnju, žrtvu, vidimo različite sudbine. Jer sve ima smisla, kako kaže Isus, kad jednom dođete u nebo, nećete više ništa pitati. Ovdje je bolno, često puta krvavo, teško, vidimo šta se sve događa. Ali kaže, kad uđete jednom u nebo, nitko više neće imati primjedbu. Kad vidimo za što je čovjek stvoren i šta je čovjeku pripremljeno. Međutim, danas postoji stremljenje koje je veoma krivo i pogubno, a to je da se gleda samo na ovu zemlju. Da mi živimo kao da nemamo dušu. Kao da ne postoji nebo. Kao da ne postoji velika Gospa. Kao da ne postoji uznesenje. I ljudi kao da se boje gledati u raj, u nebo, jer misle da će ih to odvući od obaveza svakodnevnog života. Ja ću kao svećenik i kao čovjek, nikad nisam sreo čovjeka koji naginje da previše misli o nebu, ali sam bezbroj ljudi susreo koji naginju da zaboravljaju nebo i ponašaju se kao da nemaju dušu. Puno ljudi koji se tako ponašaju. A velim, onda opet ćemo čuti, pa ne treba previše misliti o nebu, da ne bismo zanemarili ovo svoje. Mi nemamo takvu napast. Mi imamo napast da zaboravimo nebo, ne da zaboravimo zemlju. Mi imamo napast da pretjerujemo, da se zakujemo, zarujemo u ovu zemlju, a zaboravimo nebo. E, današnja svetkovina nas upozorava, ovdje na ovoj zemlji, onaj pravi raj, nikad se ne može postići. Mi znamo da su bile lažne ideologije koje su prosipale svoje laži, navještajući da se ovdje može postići tobože raj. Nikada. Mi vidimo, ljudska moć raste, ali raste prije svega da čini zlo. I da se ovdje na zemlji nikad pravi raj ne može postići, nikada. I zato nas poziva današnja svetkovina da usprkos tome što živimo u ovoj suznoj dolini, ne dopustimo da nas zarobi ova zemlja. Da ne dopustimo da živimo kao da nemamo dušu koju nam je Bog dao, udahnuo izravno. Da ne živimo kao da nema neba. Da ne tumačimo svijet da smo mi kao ovce i koze koje samo ovaj život imaju i nestaju. I što više budemo svjesni da imamo dušu, da nas iza čeka nebo, to ćemo pravednije, bolje živjeti ovaj život. Neće nam stvari koje su po sebi nebitne biti najvažnije na svijetu. Ali ako izuzmemo nebo, nama se sve vrijednosti okrenu ovdje na zemlji. I mi onda živimo dramatično nešto što je po sebi banalno. Moći ćemo onda sve posložiti ako Boga stavimo na prvo mjesto i nebo, onda ćemo sve stvari moći staviti na njihovo mjesto. I razumjet ćemo svijet oko sebe. Ako se ovo izuzme, onda to više nije moguće. Dakle, uznesenje Marijine otkriva nam cilj života. Da je on izvan, iznad. Drugo, Marijin život nam je putokaz kako se ostvaruje i dolazi do toga cilja. Dakle, Marija je dušom i tijelom uznesena na nebo. Ali tko poput Marije vjeruje i ljubi, dolazi u nebo. Dakle, Marijino uznesenje nam otkriva koji je cilj života, a Marijin život nam otkriva kako se to postiže. Koji je prvi uvjet da bi se dosegnulo nebo? Može li se ljudskom snagom popeti u nebo? Ne može, nema ljestava, nema lifta. Može li se ljudskom dobrotom, plemenitošću postići nebo? Ne može. Možeš dati život za druge, možeš spaliti se za druge, možeš sve dati drugima. Ne može se u nebo tako. Koji je prvi uvjet za ulazak u nebo? Malo prije nam Marija otkriva, moleći, ovo veliča.
Veliča duša moja gospodina i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene, silne zbaci iz prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Koji je prvi uvjet za ulazak u nebo otkrivena Marija? Bog. Ne može se reći dobar je čovjek. Bez Boga ništa ne vrijedi, nikakva dobrota. Bog je uvjet ulaska u nebo. Marija je uznesena u nebo. Nije svojom snagom uzišla u nebo. Ni svojom dobrotom. Ona kaže, Bog je sve moje. Prvi uvjet ulaska u nebo je pouzdanje u Boga. Vjera u Boga. Bez Boga se ne može u nebo. U nebu je Bog i u nebu je božanski život i potrebna je božanska moć da uđemo u nebo. I zato ne može se reći, pa dobar je čovjek. To nije dovoljno u životu. To nije dovoljno. Bog je prvi uvjet. To nam govori današnja svetkovina. To je put koji otvara vrata neba. Pouzdanje u Boga. A drugo, ljubav. Ljubav prema Bogu i prema čovjeku. Kako kaže čitanje današnje u misi bdijenja, dok je Isus govorio mnoštvu, povika neka žena iz mnoštva, oblažena utroba koja te nosila i prsi koja si sisao. On odgovori, još blaženiji oni koji slušaju riječ Božju i čuvaju je. Dakle, prvi uvjet je Bog, a drugi uvjet je slušati Boga, vršiti Božju volju, izvršiti svoju misiju ovdje na zemlji, ljubiti je ovdje na zemlji. Vjera i ljubav. Tko vjeruje poput Marije i ljubi poput Marije, završit će poput Marije. To je uvjet. To je uvjet. Marija se ubraja među siromašne i ponizne. Bog je prvi uvjet. Zato to je taj prazni humanizam koji gubi odnos prema Bogu. Nije dovoljno ništa ako Boga isključimo iz života. Ali to nije dovoljno jer u nebu su oni koji ljube. Bog je ljubav. Svi u nebu su ljubav. Zato mi na zemlji moramo ljubiti i Boga i čovjeka, živjeti za Boga i čovjeka, da bismo bili kvalificirani, da tako kažem, da možemo ući, da bismo imali kartu, da uđemo tamo gdje je ljubav, gdje je božanska ljubav, gdje je nadnaravna ljubav. I treće što nam govori ova svetkovina, a to je da je Marijina sudbina nama utjeha i snaga. To nas treba, pogotovo u ovo vrijeme, u ovim vremenima, da ne bismo očajavali i u svojim mukama, i svojim križevima, i u svojim problemima. Potrebno je danas više nego ikad podizati što češće oči prema nebu. Ono što nas čeka, jer to će nam dati snagu. Zaključit ću samo sa kratkim primjerom. To je mladi čovjek, Carlo Acutis, blaženi Carlo Acutis, umro je 12.10.2006. sa 15 godina. Ali to dijete je shvatilo ovo. On kaže, Bog stvara svakog čovjeka kao potencijalno, kao mogućeg sveca. Dakle, Bog stvara svakog čovjeka za nebo. I to da uđe na veličanstven način u nebo. Posebno je volio svece i skupljao, ali kaže, mladi sveci su oni rekorderi koji su u kratkom vremenu ostvarili svoj cilj. Jer je cilj nebo. Mladi svetac, on kratko živi na zemlji, ne zadržava se praktički u čistilištu, ide brzo u nebo. To je cilj života. Dakle, imao je osjećaj za Boga, za Euharistiju, za krunicu, za askezu, za umjerenost u ovom životu i za druge ljude. Pa evo, neka nas vodi poruka ovoga dana da živimo ovaj život, da imamo Boga pred očima, da stavimo Boga na prvo mjesto, da prosuđujemo stvari oko nas, vodeći računa da smo i nebeski. Mi jesmo zemaljski, mi jesmo tjelesni, ali imamo dušu i mi smo nebeski, čeka nas nebo. I da u svjetlu neba koje nas sigurno čeka, ukoliko želimo, u nebo nitko neće silom, i nitko neće slučajno, i nitko neće na prijevaru, i nitko neće nesvjesno. Čovjek se mora čvrsto opredijeliti, staviti Boga na prvo mjesto i nastojati činiti u ovom životu ono što je Bogu milo.
Marijinim putem ići, u Marijinoj vjeri, u Marijinoj ljubavi i onda će doći u nebo. Onda će se stvoriti uvjeti da ga Bog uznese jednog dana i dušom i tijelom da bude u nebu. Amin.